podržati ovu inicijativu. Čekamo naravno do kraja tjedna konačni prijedlog teksta. Naime, Hrvatska je nažalost visoko korumpirana država, što upravo potvrđuje i ovaj slučaj Žalac. Nažalost, ta korupcija je svoje šape počela srljati i na europski novac i ta korupcija daleko prelazi granice Republike Hrvatske. No, još veći problem u tome što je Gabrijela Žalac igrač Andreja Plenkovića. Ona je igrala u njegovom timu, ona je bila njegov osobni izbor. Andrej Plenković se od zadnjih godinu dana najviše hvali sa milijardama europskih sredstava, 22 milijarde eura koji će doći u Republiku Hrvatsku. Nažalost, očigledno velik dio toga u krive ruke. Dok s jedne strane imamo na stotine poštenih obrtnika, jedinica lokalne samouprave koje se trude preko SAFO-a ostvariti i odraditi određene kriterije kako bi došli do europskog novca, imamo očigledno privilegirane stranačke podobne osobe koji preko noći dolaze do milijonskih iznosa. To samo pokazuje da ova vlada nije sposobna se nositi sa korupcijom, što je najgore, ne želi priznati vlastite greške, da je to u biti isti onaj HDZ koji je bio i u doba gospodina Sanadera. Hvala lijepo.